U edukativnom programu kojeg ćemo sada proći, naučit ćemo koje se to značajne promjene događaju na našem planetu Zemlji, a odnose se upravo na promjene u klimi. Pogledajmo. Ovo je naš planet Zemlja, simpatični plavi planet, naš treći kamenčić od Sunca. Nalazimo se u ogromnom svemiru i Sunce je naš glavni izvor topline. No da bi na Zemlji bio moguć i ugodan život, za to su upravo značajne ove kuglice u plavkastom omotaču oko Zemlje, odnosno u atmosferi. Njih zovemo staklenički plinovi, ali dovoljno je da ih zapamtimo za sada kao kuglice. One su zaslužne za zadržavanje sunčeve topline poput tople deke pod koju se zavučete kada vam je hladno. Zbog toga što je na našem planetu toplo, a to znači da je prosječna temperatura 15 stupnjeva Celzijusovih, moguć je u raznim oblicima život na Zemlji. Pogledajte sve ove raznolike životinje i biljke. Ovakav život na svim kontinentima i u oceanima i morima predstavlja bioraznolikost našeg planeta. Ali što bi se dogodilo da nema onih kuglica u omotaču oko Zemlje? Da, na ovom prikazu ih nema i nema ni života. Ništa ne zadržava toplinu Sunca i naša Zemlja bi u takvim uvjetima imala samo minus 18 stupnjeva i sve bi prekrio led. Brrr! Mi ljudi smo napravili velike promjene na planetu posljednjih 200 godina. Razvojem industrije, prometa, gradnjom kuća, korištenjem energije promijenili smo količinu plinova u omotaču oko Zemlje. Vidite koliko ima više kuglica sada? I zato što ih je više oko planeta, naš planet se jako zagrijava. Ali da bi saznali od kuda potiču te kuglice, moramo se vratiti u daleku prošlost. Evo nas u dalekoj prošlosti Zemlje prije puno milijuna godina, kada su živjele potpuno drugačije životinje i rasle neke druge biljke, poput paprati recimo. Te životinje i biljke iz naše daleke prošlosti bit će zaslužne za nastajanje nečega što zovemo fosilna goriva. Životinje i biljke su živjele na našem planetu u toj dalekoj prošlosti, ali naravno kada je došao kraj njihovog životnog vijeka, uginule bi i razložile se na manje dijelove, te bi se pretvorile u neke druge oblike kojima je osnova element ugljik. A u koje oblike? To ćemo saznati ubrzo. Na te uginule biljke ili životinje slažu se slojevi zemlje na koje dolaze drugi uginuli organizmi, pa opet sloj zemlje i tako se nastavlja niz. Jednako tako, isti ovi procesi odvijaju se u oceanima i morima gdje razni organizmi nakon što uginu tonu na dno i tamo počinje proces njihovog razlaganja. I ovdje sada vidimo što se događa s ostacima biljaka i životinja duboko pod zemljom ili ispod dna oceana i mora. Ti ostaci se pretvaraju u oblike koje zovemo fosilna goriva. Fosilna nam znači da dolaze od organizama, fosila, starih milijunima godina, a goriva znači da iz tih oblika dobivamo energiju. I to su nam upravo nafta, plin i ugljen. Pošto nam fosilna goriva služe za dobivanje energije, tako nam je svaki taj oblik iskoristiv za nešto. Primjerice, iz nafte dobivamo benzin i dizel za automobile, za industriju, zrakoplove. Plin nam služi za grijanje i kuhanje. A ugljen isto koristimo za grijanje ili za pokretanje termoelektrana kako bi dobili električnu energiju. I takvo intenzivno korištenje fosilnih goriva dovelo je do povećanja broja kuglica u zemljinom omotaču, pogotovo ugljikovog dioksida koji se oslobađa izgaranjem fosilnih goriva. Povećanjem plinova zadržava se i više topline, pa dodatno raste temperatura na Zemlji, što pokreće čitav niz promjena koje zovemo klimatskim promjenama. Da, naša klima se ipak mijenja. Te promjene već možemo opaziti u prirodi. Na primjer, ovdje možemo vidjeti kako će topljenje leda utjecati na živi svijet, jer će njegovim nestankom smanjiti se i prostor za život polarnim životinjama, poput pingvina ili polarnog medvjeda. Porast razine mora, koja nastaje zbog otapanja kopnenih ledenjaka, dovodi do učestalih poplavljivanja obalnih područja, što bi značilo da mnogi gradovi i sela uz obalu mogu biti poplavljeni.
Na ovom otočiću uopće ne djeluje ugodno, ali ovakve promjene poput ekstremnih promjena vremenskih prilika, kao što su dugotrajna kiša, naleti vjetra ili uragani tamo gdje ih ne bi očekivali, zapravo nam ukazuje na to da se naša klima mijenja. I kako u nekim dijelovima svijeta može biti neočekivanih količina oborina, tako u nekim dijelovima može doći do strašnih suša, kada nema ni malo kiše i kada se stvaraju pogodni uvjeti za požare, čime postaju ugrožene šume, ali i stanovnici takvih područja. No, nećemo gubiti nadu jer neka rješenja zbilja postoje i nalaze se u tome da što manje koristimo fosilna goriva i kao gorivo za dobivanje energije, recimo koristimo vjetar ili sunce ili čak morske valove. Naravno, ako ćemo i što manje koristiti benzin za automobile, naši automobili bi morali ići na struju. I ne bi bilo loše povremeno voziti bicikl, posebno u gradovima, ali uvijek budite oprezni zbog prometa. I kada ćemo što više koristiti druge izvore energije te obnovljive izvore energije, smanjit ćemo ispuštanje onih prekomjernih kuglica u našu atmosferu. Pripazit ćemo naravno na poljoprivredu, kako gradimo kuće i kako se općenito odnosimo prema prirodi. I ne samo to, potrebno je da nam bude jako važno očuvanje našeg prirodnog svijeta i te fantastične raznolikosti biljaka i životinja kojima je naš planet bogat. Očuvajmo ga stoga za bolju budućnost.